Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u emisiju Kulturoskop u kojoj svakoga tjedna pratimo kulturna događanja i donosimo vam brojne zanimljive teme. Udobno se smjestite u vaše naslonjače, donosimo vam mali vodič kroz kulturu. Gradsko kazalište Joza Ivakić iz Vinkovaca u suradnji sa Gradskim kazalištem Kristalna kocka Vedrine iz Siska priprema predstavu Što žena umije. Predstava je napisana po istoimenoj humoreski Marije Jurić Zagorke, a bavi se žensko-muškim odnosima, feminizmom i ženskom emancipacijom u vrijeme ove slavne spisateljice. Dramatizaciju teksta za predstavu napravila je redateljica Biljana Čakić, koja se već dugi niz godina bavi Zagorkom i njezinim radom. Pogledajte razgovor tjedna. Poštovani gledatelji, u ovotjednom Kulturoskopu razgovaramo sa redateljicom Biljanom Čakić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Evo, razgovaramo o novoj predstavi koju radite u Gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima, koprodukcija sa Sisačkim gradskim kazalištem Kristalna kocka Vedrine. Predstava je Zagorkina, humoreska, Što žena umije. Predstava je rađena po motivima Zagorkine humoreske Što žena umije. Naime, to je njen prvi tekst i prva predstava iz 1901. godine gdje se ona predstavila, to je čuvena priča o njoj, ona se predstavila sa 3 zvjezdice i mislili su da je to jedna uvažena gospođa iz visokog društva koja je inače poslala neki tekst s 1 zvijezdicom. I tako je taj tekst izveden sa vrsnim tadašnjim hrvatskim glumačkim veličinama. I Zagorka je to vidjela, nije mogla vjerovati da se naravno ne gledala tamo gdje je Puk sjedio s partera, to su bile ovacije, to je bilo super sve i onda nekim igrom slučaja, sad nemamo vremena to prepričati, i se saznalo da je to ona radila. I onda su tu istu predstavu ukinuli, naravno, i proglasili nju doživotno šund literaturom za kravarice, a nju književnicom koja je bila na paši. I tako je to ostalo praktički do dana današnjeg. I tako je to ostalo do dana današnjeg. Vi ste ju odlučili preraditi, odnosno napravili ste dramatizaciju teksta. Što vas je vodilo kroz sam tekst? S čime ste se vodili? Predstava je humorističnog karaktera, no ona kroz cijelu priču nosi različite teme. Pa, šta je mene motiviralo? Prvo, ja sam strašno bila znatiželja, naravno, kad sam snimala film o Zagorki, 7 godina sam ga radila, ja sam iščitala sve te članke, to je godinama trajalo, koji su dostupni bili do 30. godine. Probajte zamisliti jednu radišnu ženu, tako i njene tekstove. I zanimalo me kako bi to izgledalo danas, koliko je to aktualno da danas Zagorkin tekst stavimo, naravno ne možemo ga u cjelini staviti već prerađenog, i napravimo kako bi danas recimo njeni junaci Nera i Siniša, kako bi njima bilo da su u braku i da imaju isti problem kao Ruža i Mirko, znači sa početka 20. stoljeća. Znači 2 para, mlada, bračna, sa problemima muško-ženskim 20. i 21. stoljeće. I evo, malo se igramo s tom temom. Ali mislim da bi bilo interesantno reći, ja sam u predstavu uvela Matoša, Antuna Gustava Matoša, i uvela sam Zovku Kveder i Miru Kočondu. To su bile Zagorkine suvremenice i sufražetkinje i naprednjača. Naprednjača znači žena koja se bori za obrazovanje i žena i puka, i oni su potezali ljude za rukav da govore hrvatski jezik i čuda su radili. Recimo, to spominjem uvijek, Mira i Zovka su za vrijeme kralja Aleksandra imali udrugu u kojoj su se borili za ženska prava i recimo kad je došla ona kriza svjetska gdje su se u
Americi ubijali, tako recesija i to. Kralj Aleksandar je odlučio da će olakšati bivšoj Jugoslaviji tako da će otpustiti sve žene činovnice. I tu su one imale, pa zamislite, i tada je bilo samohranih majki, onda su se zvale raspustenica, djeca kopilad, ali mislim to je bilo to. I žene su morale živjeti od svog posla i to je bilo strašno i tu su oni praktički spašavale živote. A da ne kažem da je zbog Zagorke su Hrvati počeli čitati na hrvatskom, a knjižara Čelap, koja je te romantične hrvatske, njemačke knjige o tome kako su Hrvati primitivni i tako, oni su propali, praktički su se morali zatvoriti. I sada o tim ženama, bar dve njih, niko nije govorio, pa sam nekako htjela da malo ožive i da se podsjetimo da su postojale i za nas žene uopće za kulturu i pismenost da su nešto napravili. Dakle, što bi njih dvije rekle na današnje vrijeme? Zato ćete morati doći u kazalište. Ja sam njihove i Matošev tekst sam nekako probala ipak iz njihovih izjava i života napraviti. Je da smo malo razradili, ali sam se probala držati stavova koji su oni imali tada. I ja vjerujem da bi se Matoš, pošto je on bio nesretno zaljubljen i on nažalost je premlad umro, šta bi on napravio tek da je poživio. Kako bi imao kasnije stav. Ja kažem da je umro od slomljenog srca i nesretne ljubavi, jer on svoju Olgu nije mogao oženiti, jer Olga je, njegova ljubav prvo je bila iz visoke klase, roditelji protiv, onda on je nije mogao kao književnik izdržavati, nije mogao sebe izdržavati, oni su gladovali, svi su umirali od sušice, ako ne od sušice onda od alkohola, mislim ti novinari, oni su pušili, pili po cijele dane i živjeli u hladnim sobama i tako. I sad ta Olga, njegova velika ljubav, ona je morala raditi kao profesor, onda se zvala profesorka i nije se smjela udavati. Znači imali su taj izbor, ili će ona raditi ili će, tada su već žene polako mogle raditi, ali se nisu mogle udavati onda, ili ako su bile u državnoj službi, ili je on morao izdržavati, tu je on umro. On je bio glavni protivnik Zagorkine, zvao ju je trivijalna književnost i tu sam ih stavila da se oni sukupljavaju. Dva oponenta svoga vremena. Prvo je smatrao žensku emancipaciju, prostituciju, a Zagorku trivijalnom književnicom. Dakle, dugo godina istražujete Zagorku, pogotovo kada ste radili na filmu. Upoznali ste mnoge njene, odnosno ne mnoge, upoznali ste neke njene suvremenike, naravno trenutno više nisu među nama, no zanimljiva je to priča. Sad ste me zatekli, pa evo trenutno se ne mogu sjetiti imena jednog od najzanimljivijih ljudi koje sam ja srela u tom svom istraživanju. To je Matošev nećak, znači zadnji potomak obitelji, Matoševe obitelji, koji je vidio i Ivanu Brlić-Mažuranić i njenog brata i cijelu tu ekipu u Jurevskoj ulici. I ono što mi je rekao, vidio je recimo da se i brat Ivane Brlić-Mažuranić i ona da su se objesili. On je bio tada tinejdžer i vidio je to kroz prozor jer je bio kuća do njih. Tako da je imao i taj šok. A tada, kad sam to snimala sve skupa, nije se znalo da se Ivana ubila. I to je isto jedna priča koliko žena, koliko su kreativne žene, zato sam uvela, nisam uvela Ivanu Brlić, ali sam uvela, jer ona ima ovdje potomke i obitelj još uvijek, pa da ne bude neka vrsta sramote, ali sam uvela Virginiju Woolf koja se isto ubila. I to je jedna težina tih talentiranih, genijalnih žena, velikih žena ovih prostora, kako je bila Zagorka i kako je bila Ivana. A Matoš je u stvari onako privatno bio podržavajući. Samo je smatrao da će Hrvatska propast ako se ne rađaju
djeca i ako žena bude radila neće rađati djecu i tako mislim da je cijela ova politika se drži banalnosti toga, ali Matoš je bio prema ženama u stvari vrlo podržavajući. Zagorkina na neki način nesreća je i ta što ona nikada se nije svrstavala. Ona je uvijek imala svoj pravac, no silno je voljela Hrvatsku, silno je voljela hrvatski jezik i silno se borila za ženska prava. Da, to je prokletstvo tih velikih žena što se one nisu mogle i da je htjela, nisu se mogle svrstati u neke ladice. Ona je imala veliki problem recimo sa ustašama zato što je jednom kao novinarka od tog je živjela snimila ženu kralja Aleksandra. Mislim, i to joj zamjeraju ne znam koliko, ali mislim, onda je bila Jugoslavija, trebala je raditi svoj posao. Tako da je ona stradala na sve strane i bila pljačkana na sve strane, a najviše od svega bila iskorištavana. Vi ste i sami spomenuli u jednom razgovoru tu Zagorkinu karmu. Bojite li se te Zagorkine karme kad smo već počeli razgovarati o ovim temama? Bojite li se da osobe koje se bave Zagorkom može pratiti ili predstave ili bilo što u vezi Zagorke može pratiti ta Zagorkina karma? Pa ja ne bih htjela reći da sam ja velika kao ona i talentirana kao ona, ali da me prati ta karma prati. Nisam ja jedina, bilo ko u ovoj zemlji ko se ne želi svrstati u lijeve, desne, ove, one i ko nema iza sebe neku obitelj koja je moćna ili nekakav suport, možda čak iz kriminalnog milja, vrlo teško dolazi do bilo čega i nije dobro došao u hrvatskoj kulturi. Zanimljivo je to da ste vi Vinkovčanka i da ovu predstavu radite upravo u Vinkovcima, na neki način je to zatvaranje kruga. Je, odlično ste to shvatili. Ja sam tako sretna. Sretna sam s ovim kazalištem gdje sam počela. Mi smo tu plesale, glumile u neka vremena kad je u Vinkovcima bilo puno više kulture. I sada se vraćam ponovo i ponovo počinjem s kazalištem, jer sam s kazališta prešla na film i ovo mi je predivno. Što mislite kako će reagirati slavonska, odnosno vinkovačka publika? Oni su podosta je vinkovačka publika ovako educirana, pogotovo možda i zbog festivala glumca, vole predstave, dolaze na predstave. Što mislite kako će reagirati? Pa ja se nadam da će dobiti, da će izaći sretni, ohrabreni i da će se dobro nasmijati. A sad da li će biti više od toga, mi se trudimo. Ja moram reći da Vinkovci imaju tako dobre glumce da su u stanju ne samo glumiti šta se od njih traži s lakoćom, već su u stanju istovremeno i improvizirati i super su kolege i ovaj projekt su shvatili kao stvaranje. Znači imaju otvorene ruke donekle i to su prihvatili. Ali to nije uobičajeno za glumca. Obično iz svoje sigurnosti se drže svog lika i ne idu izvan. Ovdje glumci rade čuda. Iz te njihove interakcije ponekad se dogode možda i najbolji dijalozi. Jesu, zato što su prirodni, organski, a i duhoviti su. Mislim, imamo u Vinkovcima duhovite glumce. Ja to ne bi mogla napraviti s nekim ko nije sam po sebi duhovit. To bi bila vrlo značajna komorna predstava ili drama. A ovako kako su oni tako nadahnuti i duhovite osobe, onda ja se nadam da će to biti komedija. Kako teku probe, u kojem ste sad stadiju? Što se događa? Spomenuli ste da su i kostimi u pripravku. Da, sve. Tu su Molnar je sjajan kostimograf i ja sam ga baš tražila, odličan je, on je radio i Štajgu i Zdenka Lacina je fenomenalna, evo, oduševljena sam kako je te kostime. Znate, ovdje nema puno novaca, su taka vremena, naprosto nema i oni čuda rade s to malo što dobiju. Nekad je jednostavnost možda i najbolja, ne odvlači pažnju od samog teksta.
Pa, Dalo bi se o tome diskutirati. Tješimo se, ali evo oni mogu napraviti čuda od ničega. A to je moj moto cijelo vrijeme, kao Vinkovčanka. Ja nisam imala isto uvjete ni u jednom projektu kao moji kolege iz nekih boljših familija ili iz Zagreba i uvijek sam morala raditi iz puno manjeg. I to mi je, u redu mi je to, naučila sam. Došli ste kući, što bi se reklo. Došla sam kući. Kada možemo očekivati predstavu? Kada se može očekivati premijera? Najave su bile 5. Ja se nadam da će biti 5. Dosta ovisimo i tim mjerama o pandemiji, o svemu, ali trebalo bi biti 5. Evo, ja vam želim uspjeh s predstavom i naravno uspjeh u vašoj budućoj karijeri. Hvala vam najljepše na razgovor. Hvala. A od ove godine novost u vinkovačkom kazališnom životu je i nagrada Joza. U organizaciji Gradskog kazališta Joza Ivakić Vinkovci plave vinkovačke i novosti. Na radnom sastanku održanom u prostorijama Gradskog kazališta na kojemu su sudjelovali svi akteri ove priče, izbrušeni su i posljednji detalji vezani uz novu kazališnu nagradu. Nagrada Joza izgledat će ovako. Ovo je skica prema kojoj će se raditi odljevak u gipsu, a kako se čulo prije radnog sastanka, izradit će ga Ivan Lončar-Žan. Priča oko nagrade Joza započet će već idućeg vikenda s gospođicom Julijom koja je na kazališnom repertoaru. Želimo da naši gledatelji koji dolaze u Gradsko kazalište Joza Ivakić odaberu najbolju predstavu iz produkcije Gradskog kazališta Joza Ivakić, najbolje glumce koji sudjeluju u toj predstavi, ali isto tako da izaberu i najbolju gostujuću predstavu. S tim da bi to tokom cijele godine bilo glasanje. Ono će se odvijati putem kupona koji će publika dobiti uz ulaznicu. Na kuponu je sve definirano o čemu se glasa i o čemu je riječ. Glasovanje će trajati cijelu godinu. Proglašenje najboljih predstava i glumaca upriličit će se, istaknuto je, na svečanoj dodjeli u siječnju 2022. uz izravan prijenos Plave Vinkovačke i Radio Vinkovaca. U svom programu, bez obzira na pandemiju, očekujemo da ćemo imati negdje do 30-ak izvedbi naših predstava i do 50-ak izvedbi gostujućih kazališta. Godina koja je iza nas bila jako loša, jel da, s obzirom na epidemiju i sve što nas je zadesilo, Gradsko kazalište je zapravo pokazalo jedne iznimne rezultate i evo, meni je drago da su oni zapravo nastavili i u ovoj, nadajući se da će ova godina biti puno bolja, i evo, mi smo tu kao i uvijek da stojimo iza njih. U očekivanju popuštanja mjera, a sada u publici može sjediti i 30 gledatelja, u Vinkovačkom kazalištu se nadaju da će se i taj broj povećati. I za kraj, a ponavljanje je majka znanja, ponovimo. Predstava gospođica Julija je 12. i 13. i to je prvo već glasanje. Odnosno, tada će se zakotrljati ova lijepa priča oko nagrade Joza i glasovanja u izboru najbolje predstave iz produkcije Gradskog kazališta Joza Ivakić, najbolje glumca, glumice, te izbora najbolje gostujuće predstave.